gledate vijesti iz općine Plitvička jezera. Poštovani, posebna mi je čast u prigodi obilježavanja 24. obljetnice akcije Krvavi Uskrs pozdraviti predsjednicu Republike Hrvatske i vrhovnu zapovjednicu Oružanih snaga Republike Hrvatske gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Obitelj prvog poginulog hrvatskog redarstvenika Josipa Jovića, izaslanika predsjednika Sabora Republike Hrvatske, saborskog zastupnika gospodina Franka Vidovića, izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske i potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministra unutarnjih poslova gospodina Ranka Ostojića, generalnog vikara u vojnom ordinarijatu Jakova Mamića, izaslanika ministra obrane gospodina glavnog inspektora general pukovnika Mirka Šundova, načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske generala Zbora Dragu Lovrića sa suradnicima, izaslanika ministra branitelja gospodina Vinka Kovačića, izaslanstvo policije i glavnog ravnatelja gospodina Vladu Dominića, sve saborske zastupnike, predsjednika Hrvatske demokratske zajednice gospodina Tomislava Karamarka sa suradnicima, župana Ličko-senjske županije Milana Kolića, sve prisutne župane, gradonačelnike, posebno pozdravljam sve hrvatske ratne vojne invalide, a posebno 100% invalida Đuru Glogoškog sa prijateljima u Savskoj 66. Pozdravljam obitelji poginulih hrvatskih policajaca i vojnika, pozdravljam sve udruge branitelja iz Domovinskog rata i ostale udruge koje čuvaju tradiciju i kulturu hrvatskog naroda. Pozdravljam prisutne generale, admirale, policajce, vojnike, dočasnike i časnike. Posebno pozdravljam suborce iz 1990. godine, pripadnike specijalnih postrojbi Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske, pripadnike specijalne postrojbe Rakitje, antiterorističke postrojbe Lučko i specijalne postrojbe Kumrovec. Pozdravljam veterane slovenske samostalnosti koji su došli kao prijatelji, te sve drage goste i prijatelje koje nisam poimenično naveo, a koji su došli ovdje sa svima nama slaviti sjećanje na slavne dane obrane naše domovine Hrvatske. Pozdravljam i prisutne djelatnike tiskovnih i elektronskih medija. Poštovana predsjednice Republike Hrvatske, poštovani prijatelji, 25 godina od početka agresije na Republiku Hrvatsku, te 20 godina od veličanstvenih operacija oslobađanja naše domovine, operacija Bljesak i operacija Oluja, na 24. obljetnicu Krvavoga Uskrsa i dalje mi, branitelji, moramo voditi borbe. Ne borbe oružjem, nego borbe istinom, istinom o pravednom, obrambenom i oslobodilačkom ratu, domovinskom ratu. Nećemo dozvoliti da u zaborav odu hrabrost i žrtva hrvatskih policajaca i vojnika, cjelokupnog hrvatskog naroda izloženog agresiji. 31. ožujka 1991. godine ovdje na Plitvicama potekla je krv hrvatskih dragovoljaca i domoljuba. Hrabrost i požrtvovnost pripadnika specijalnih postrojbi Ministarstva unutarnjih poslova, Rakitje, Lučko i Kumrovec, obasjala je Hrvatsku te potaknula tisuće mladića i djevojaka na žrtvu u domovinskom ratu. Josip Jović, hrvatski redarstvenik, prva je žrtva brutalne velikosrpske agresije na Hrvatsku. Ovdje je i nenarodna armija okrenula svoje cijevi prema legalnoj hrvatskoj policiji. Ovdje su se susreli ljubav prema domovini i barbarska mržnja njegovana na lažnim mitovima. Ovdje su tigrovi započeli obranu Hrvatske 1991. godine, a 1995. prva gardijska brigada je na ovom pravcu završila oslobađanje Hrvatske.
negiranje vrijednosti domovinskog rata dostiglo je neslućene razmjere. Predstavnici poraženih ideja i velikosrpske ideje nasrću na invalide u kolicima. Tko su ti koji imena hrvatskih velikana, prvog hrvatskog predsjednika Republike Hrvatske doktora Franje Tuđmana, ratnog ministra obrane gospodina Gojka Šuška, generala oslobodioca Dubrovnika Janka Bobetka, branitelja Vukovara generalu Blagu Zadru, ponos Dalmacije generala Andriju Matijaša, velebitskog vitezova brigadira Damira Tomljanovića Gavrana, te tisuće imena na mramornim pločama svih groblja Hrvatske i Bosne i Hercegovine smetaju. Kome smetaju imena ljudi koji su za Hrvatsku dali sve, svoj život? Kada se vrijeđa branitelje, ti nosioci mržnje zaboravljaju da su u obranu domovine Hrvatske stale i tisuće pripadnika drugih nacionalnosti, čija je domovina bila Hrvatska. Slovenaca, Mađara, Čeha, Slovaka, Rusina, Albanaca, Bošnjaka, Srba, svih njih koji su ili kao dragovoljci ili kao mobilizirani ispunili svoju građansku dužnost stati u obranu domovine. Domovine u kojoj su živjeli njihovi preci, žive oni i njihove obitelji, te su za slobodu, mir i demokraciju izložili svoje živote. Okupivši se ovdje dostojanstveno na Plitvičkim jezerima, ne slavimo rat i ratne tragedije, nego sve one ljude koji su nam omogućili mir, slobodu i život u domovini Hrvatskoj. Živjela naša domovina Hrvatska!